Pozdravljam, pozdravljam vas. Pozdravljam. Hvala vam puno na vremenu. Ništa, dobro. Za početak mali poklon. Baš smo gledali, ima puno povijesnih knjiga u ovoj biblioteci, ali smo mislili mi usmenu povijest homoseksualnosti. Wow, bravo. Pa možda će biti to dobro na predsjedničkim policama. Dobro, dapače. I ovo je oko naše izložbe o nacističkom progonu homoseksualaca, jedna knjiga. Dobro, hvala. I mali zapravo. Hvala vam još jednom na intervju za Krim.hr. Već ste na Pantovčaku više od 3 mjeseca. Fascinantno je to bavljenje mnogim temama. Koliko je zapravo naporno biti predsjednik? Vrlo je naporno. Radi se, što bi rekli, od jutra do sutra. Teme su vrlo raznolike, ljudi puno očekuju, ovlasti nisu uvijek takve da podržavaju ta očekivanja, ali ima nešto što mislim da je dio funkcije predsjednika, one nenapisane, dakle da pruži ljudima određenu nadu, određenu podršku i da uspostavi možda kontakt prema onima koji jesu nadležni za određena pitanja. Evo, tako da zaista puno ljudi dolazi, puno ljudi razgovaram i dosta običnih, takozvanih običnih građana je tu, evo u nedjelju ih je bilo 50-60. S predsjednikom na kavu. Tako, s predsjednikom na kavu, ali dođu neki ljudi za koje procijenimo da imaju neki ozbiljni problem, dođu i posebno. I u zadnje vrijeme vidjeli smo, primili ste organizatore Zagreb Prajda. Točno. Sjećamo se vašeg inauguracijskog govora, to je također bio jedan veliki iskorak u Hrvatskoj, spomenuli ste seksualnu orijentaciju. Ja se sjećam još u SDP-u ste organizirali tribine. Dakle, novi predsjednik otvorio jedno skroz novo područje, ja bih rekao važno područje. Pa me čisto zanima osobno, zašto mi je važno se zalagati za prava seksualnih ljudi? Pa meni je važno zalagati se za prava svih ljudi. Mislim da svatko ima pravo na svoje mjesto pod suncem i da ne treba biti nikakve diskriminacije. Naprosto, ljudi moraju imati pravo na svoju vlastitu orijentaciju, kako u politici, tako i seksualnu orijentaciju. Da li to neka čisto znači pravna logika ili imate neko i osobno? Ne, ja mislim da je to s jedne strane pravna logika koja mora biti ugrađena u svaku normalnu državu, s jedne strane, a s druge strane, naravno da imam i taj osjećaj, ljudski osjećaj, da svatko mora moći zadovoljiti svoje interese, svoje potrebe, da mora biti u prilici da pokaže ono što jest i da tu ne smije biti nikakve diskriminacije. A do koje mjeri vi osobno uopće poznate gej ljude? Imate li gej prijatelje, lezbike? Imam ja poznate ljude i prijatelje, ali pravo da vam kažem, ja vam ne brinem puno, niti me briga. Isto kao što ne pitam ni za nacionalnu pripadnost. Dakle, ja ljude i svoje poznanike i prijatelje ne diskriminiram po tome jesu li ove ili one seksualne orijentacije. Naprosto je to njihova privatna stvar. A u tom smislu, u uredu predsjednika isto vas nije briga da li je neko gej ili nije gej? Apsolutno, ni znam. Ako bi neko bio gej, da li bi ga pozvali da to javno kaže onda ili... To je njegova stvar, apsolutno. Da li želi reći ili ne želi reći, evo. Stavili biste osobi. Da, apsolutno. Kako bi generalno načelno ocijenili situaciju zaštite prava seksualnih manjina u Hrvatskoj? Pa vidimo da još ima problema, jer da nema problema ne bi ljudi imali za potrebu da na neki način, neću reći, demonstriraju, ali iskazuju posebno svoju orijentaciju. Prema tome mi smo društvo za koje, evo ja sam dovoljno star da mogu reći da je napravilo velike korake u otklanjanju predrasuda. Ja se još sjećam vremena kada je homoseksualnost bila kazneno djelo. Danas to nikome ne pada ozbiljno me na pamet, naravno ima užih krugova koji su diskriminatorski nastrojeni, ali evo, ja se sjećam, kažem, a nije baš tako strašno davno bilo. Ja? Tako da je jasno da mi imamo napredak u pogledu prava i sloboda ljudi, ne samo na tom području, ja bih rekao i na drugim područjima. Jel? I to je rad jedan demokratski razvoj društva za koje mislim da je dobar. A koja mislim da su još područja u okviru prava seksualnih rodnih manjina koja treba još poboljšati, popraviti? Pa evo, naravno, tu se, ja čak mislim da je možda neki put od pravne razine važnije i prihvaćanje, to je jedna nepravna kategorija. Često ja čujem određene komentare koji naprosto nisu korektni. Jel? Dakle, mislim da je tu pomak, čak mislim da je taj pomak u svijesti prije pomaka u pravu. Jer naravno, kad se pomakne svijest, onda se miču i pravna rješenja. Vrlo teško je isforsira, da tako kažem, pravna rješenja koja nisu popraćena odgovarajućim stanjem svijesti ljudi. Najčešće tako pravo, bez obzira riječ o ovom problemu ili bilo kojem drugom, ostaju mrtvo slovo na papiru.
Da, to je jedno, u stvari je od dilema, bi rekao, i pokreta, gay pokret u Hrvatskoj, koliko gurati prava, a koliko raditi u stvari na osnaživanju zajednice i prihvaćanju. No, s druge strane, trend koji pratimo u zadnje vrijeme je, na primjer, da sve više zapadnoeuropskih zemalja legalizira homoseksualni brak, znači on se izjednačava u različitim oblicima. Mislim da je Island to jučer učinio, kao zadnja informacija. Za Hrvatsko je to teško procijeniti, ali naravno moramo vas pitati, vaš stav. Moj stav je da će sve doći u svoje vrijeme. I upravo upozoravam ono što sam rekao, svijest, kad se svijest promijeni, da će ih pravo. Isto tako, ovih dana je bila polemika dosta oko ustavnih promjena. Bio je prijedlog članak 14, seksualna orijentacija. Nažalost, evo, prošli tjedan je predsjednik Milanović rekao da povlači taj amandman. Vi ste ga načelno, koliko se sjećam, podržali? Je, ja sam i bio još do prije svog izbora, kad se razmatralo u SDP-u, koji bi to bili prijedlozi, to je isto bilo obuhvaćeno. A možete li ocijeniti taj politički potez da SDP ipak odustao? Pa gledajte, moramo biti svjesni da je puno različitih interesa u igri, možda nekih koji ovog trenutka su prioritet ulazak u Europsku uniju i to je ključ tih promjena. I onda u tim usuglašavanjima, ono za što se u jednom trenutku možda misli da nije najveći problem, nije to jedino pitanje koje je otkoliko je. Tim prije, možda je tu procjena bila i zbog toga što postoji u zakonu o sprečavanju diskriminacije i vrlo izričita odredba upravo tog sadržaja, pa je bila procjena da možda neće biti neka prevelika šteta ako se ovog trenutka s tim ne ide u Ustav. Evo, to je ono kako ja vidim logiku, ali ne mislim da će time, bar koliko ja poznam politiku SDP-a, gdje sam bio član, sad više nisam, da će se promijeniti u smislu da se ne bi promovirala jednakost, da se ne bi antidiskriminacija promovirala i nastavila, ja mislim da ona politika koja je ovako evropski orijentiranim ljudima vrlo bliska. Na koji način se onda može još, recimo, tako snažno stati na tom proklamiranju jednakosti? Po svakom slučaju, ono što je najvažnije, mislim da je tu bitna praksa, dakle da se kada i dođe do određene diskriminacije, bilo na verbalnoj razini, bilo na nečem što je, recimo to tako konkretno, kod zapošljavanja, kod korištenja određenih prava, da tu treba odlučno reagirati, da je to najvažnije. Mislite da će država odlučno reagirati na najavljen anti-gay skup u subotu? Pa ono što ja očekujem je reakcija pravne države, dakle da se skup omogući sukladno prijavi i da se spriječi ometanje tog skupa. Znači, očekujete da će policija uistinu provoditi zakone, u stvari. Ja to uvijek moram očekivati. Da bilo bi čudo da. Da, jel, istina.